Evo ga, sada dočekujem Zrinku Cvitešić. Užasno sam uzbuđena, nemam pojma što nosi na sebi. Sad ćemo sve ispitati, Zrinka. Fenomenalno izgledaš, mogu ti reći. Čekaj da se povučemo malo. Reci mi, što to nosiš na sebi? Pa haljina Gianfranco Ferré. Dobro, cipelice. Cipele su Manolo. Dobro. Ovo je moj tjelohranitelj, Čamil iz Čečenije. Lijepe. A ovo je moj ponos. Ovo se zove Taša. I Taša je nova pasmina koju je smislio G Glamour. Za one koji nisu upućeni ni modno osviješteni, G Glamour je naravno najpoznatiji njujorški modni dizajner. Trenutačno i novoj pasmini je nadjenuo svoje ime. Također hollywoodske zvijezde isto imaju Tako je. Nju imaju Leo DiCaprio, Halle Berry i Paris Hilton, ja mislim. Fenomenalno. Zagreb. Modni Oskar. Večer u kojoj su sve modno osviještene osobe drhtale od uzbuđenja i neizvjesnosti. Večer koja je bez obzira na laureate imala jednu jedinu zvijezdu. Glumicu Zrinku Cvitešić. Da li ti kao čovjek koji postavlja trendove u Hrvatskoj si upoznat sa terminom G Glamour? G Glamour nije što, nego G Glamour je tko. G Glamour je moj dragi friend, vrlo duhovit, izrazito inteligentan, odličan u noćnim provodima. Zrinka Cvitešić ga je meni donijela na snimanje u studio i ja sam ti njega slikala prva i nema tu, to je teška ekskluziva. Ajme, Zrinka, svaka čast, genijalno. Mislim, nismo se mi čuli od filma. G Glamour, divno, onaj su mecima pas. Zrinka se zaista može osjećati povlaštenom. Jer da biste postali vlasnikom G Glamoura, pasmine koja je nastala križanjem pinča, pudla i crne rotkve, nije dovoljno da budete bogat i slavan. Njegov otac i dizajner, istoimeni G Glamour, ne prodaje ga baš svakome. Hrvoje Hribar, naš medijski najeksponiraniji režiser, ovako komentira Zrinkin uspjeh. Mislim, ja sam uvijek tvrdio privatno i javno da je Zrinka Cvitešić svjetski kalibar, planetarna pojava i svi su govorili kao Hribar pretjeruje, preuveličava, hvali svoje filme i tako dalje. I sad evo svi vidite, G Glamour, pas. Ima li veće potvrde našem zajedničkom radu, našim festivalima, našem filmu? Mogu reći samo jednu riječ, G Glamour. Nažalost, uvijek će biti onih koji ne mogu podnijeti tuđi uspjeh. Takvom se pokazala i glumica Nina Violić, čije smo smjele modne kombinacije uvijek podržavali. To je Desiree, moja dizajnerska koka. Nju sam nabavila u Parizu i mislim to je u Parizu potpuni, ali totalni hit. Više se uopće u stvari ne nosi umjetno perje, nego živo. Mislim, bitno je da je la viveur. Desiree, ćeš ti nešto reći? Mislim, G Glamour. To valjda samo nose poznate osobe u istočnoj Europi. Je li ovdje riječ o osobnoj netrpeljivosti dvije glumice ili pak o sukobu američkog i evropskog sustava vrijednosti, teško je reći. Ali nitko, baš nitko ne može osporiti Zrinki Cvitešić da je prva Hrvatsku ucrtala na trendovsku kartu svijeta. Zrinka, you rule.